Poštovani potpredsjedniče Vlade, poštovana gospođo Di Vila Franca, dragi kolege i kolegice, dragi prijatelji. Evo, zadovoljstvo mi je da danas prva mogu predstaviti jedan od naša 4 operativna programa koje smo zajedno pripremili za razdoblje 2007-2013. godina. Dakle, kao što je najavljeno, reći ću par riječi o operativnom programu za regionalnu konkurentnost 2007-2013. godina. Sam operativni program, kao što je potpredsjednik Vlade najavio, odnosno istakao u svom uvodnom govoru, odobren je 6. rujna 2013. godine. Moram napomenuti da njegovim odobrenjem zapravo nismo dobili u potpunosti novi operativni program, već je zapravo on odobren putem izmjene odluke Europske komisije o odobravanju operativnog programa regionalna konkurentnost koji se financirao iz IPA sredstava. Dakle, naš operativni program predstavlja jedan nastavak, jednu logičnu kontinuaciju operativnog programa koji smo financirali unutar IPA sredstava. Upravo zbog toga sve njegove učinke, sve njegove rezultate, indikatore, a i naravno postizanje strateškog cilja pratimo kumulativno. Dakle, kad govorimo o operativnom programu za 2007-2013. svakako uzimamo u obzir sve one aktivnosti, a isto tako i sva ona postignuća koja smo dostigli i koja smo proveli u zadnjih 7 godina, dakle praktički od 2007. godine. Strateški cilj operativnog programa, kao što je bilo i navedeno, je usmjeren ka povećanju konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva i prije svega kroz ovaj program želimo dati potporu gospodarstvu temeljenom na znanju. Da bismo postigli taj strateški cilj, provodimo niz aktivnosti u nekoliko temeljnih područja. Prije svega provodimo projekte i implementiramo aktivnosti na području jačanja regionalnog potencijala za gospodarski razvoj i u tom kontekstu dosad smo proveli veliki broj projekata kojima smo unaprijedili poslovnu i turističku infrastrukturu u našim područjima koja zaostaju u razvoju, a kroz daljnje aktivnosti, dakle do kraja financijskog razdoblja, ovog financijskog razdoblja, provodit ćemo implementirati dakle takve projekte koji će biti usmjereni ne samo na područja koja zaostaju u razvoju, nego i na područja cijele Republike Hrvatske. Nadalje, da bismo postigli strateški cilj, rekli smo jedan od strateških temeljnih ciljeva je podizanje konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva. Ovim programom i našim projektima direktno potičemo razvoj poduzetništva kroz projekte koji su namijenjeni upravo malim i srednjim poduzetnicima direktno, ali isto tako i kroz projekte koji su usmjereni na jačanje potpornih institucija, dakle onih institucija koje djeluju na terenu, a koji su nužne da svojim snagama, svojim kapacitetima pomognu poduzetnicima pripremiti što bolje projekte i da ih naravno pripreme što bolje na tržišnu utakmicu. Osim razvoja poduzetništva, kako bismo podigli razinu konkurentnosti hrvatskog gospodarstva, iznimno važno je područje ulaganja u inovacije, u istraživačku izvrsnost i u istraživačke aktivnosti. U tom kontekstu dosad smo financirali također značajan broj projekata u području znanstvene i istraživačke infrastrukture. Isto tako smo pomagali istraživanja i procese inovacija kod visoko obrazovnih i znanstveno-istraživačkih institucija. Ova područja, dakle, sumirana su u 2 temeljna prioriteta operativnog programa, a osim ta 2 temeljna prioriteta ulaganja, dakle, u poduzetništvo, u regionalnu infrastrukturu, u znanost i inovacije, unutar samog operativnog programa jačamo i kapacitete naših institucija koji sudjeluju u upravljanju programom, podižemo njihov administrativni kapacitet, a isto tako provodimo aktivnosti koje su nam bitne da bi ovaj operativni program imao laganu implementaciju i da bi nas u konačnici u tom administrativnom smislu doveo do krajnjeg cilja. Koliko je financijski vrijedan ovaj operativan program? Dakle, vidite na ekranu 223,6 milijuna eura za 7-godišnje razdoblje uloženo je od strane, dakle, Europske komisije, ali isto tako i nacionalnih sredstava, dakle strane proračuna, državnog proračuna, jedinice lokalne i regionalne samouprave i svih ostalih korisnika u operativni program za regionalnu konkurentnost. Napominjem kako taj iznos obuhvaća i iznos IPA sredstava, dakle govorimo o kumulativnom iznosu sredstava koje je namijenjeno ovom operativnom programu. Od ukupnog iznosa od 223,6 milijuna eura, 187,7 milijuna ili 84% Hrvatska povlači iz Europskog fonda za regionalni razvoj.
Kako trošimo taj novac? S obzirom na temeljni cilj programa, a to je jačanje konkurentnosti gospodarstva, najveći dio tog financijskog kolača, dakle otprilike 65%, usmjereno je upravo na projekte u području poduzetništva, dakle poticanje razvoja malog i srednjeg poduzetništva i isto tako u projekte vezane uz poticanje inovacija i istraživanje i razvoj. Manji dio financijskog kolača, otprilike 29%, usmjereno je na jačanje potencijala, regionalnog potencijala za razvoj gospodarstva, dakle usmjereno je direktno na projekte vezane uz regionalnu infrastrukturu, odnosno podizanje kvalitete poslovne i turističke infrastrukture na lokalnoj i regionalnoj razini. I naravno očekivano, otprilike 6% u najmanjem dijelu, dakle financijske alokacije, troši se na aktivnosti vezane uz tehničku pomoć, odnosno na aktivnosti vezane uz administriranje samog operativnog programa. Koji su nam očekivani rezultati? S obzirom na strateški cilj, kako smo ga definirali i postavili, prije svega želimo ovim projektima, a onda naravno i ovim programom, kreirati nova radna mjesta, želimo potaknuti poduzetništvo, želimo potaknuti ulaganje, privatno ulaganje u mala i srednja poduzeća. S obzirom na činjenicu da potičemo projekte, dakle regionalne infrastrukture usmjerene na poduzetničke aktivnosti, ali isto tako i na turističke aktivnosti, želja nam je kroz ovaj program također produžiti i turističku sezonu. Želimo i dalje ojačati potporne institucije poduzetništvu, želimo povećati broj posjeta kulturnim i turističkim objektima. I kad govorimo o inovacijama i istraživanju, dakle sektoru koji je izrazito važan, sektoru koji će dobiti na značenju u razdoblju od 14. do 20. i bez kojeg zapravo u suradnji sa poduzetništvom nema velikih rezultata u poticanju konkurentnosti. U tom sektoru imat ćemo kroz ovaj program izrađen naš novi inkubacijski centar za biotehnologiju u kojem nam je namjera do kraja financijskog razdoblja, odnosno do 2016. godine dok ćemo provoditi te projekte, ustanoviti 7 novih tvrtki koje će raditi na povezivanju poduzetništva i znanstvene zajednice. Isto tako želimo implementirati određeni broj projekata transfera znanja i opremiti, to nam je jedan od većih projekata u samom operativnom programu, opremiti istraživački centar i laboratorije na kampusu u Rijeci. Da bismo sve to proveli, naravno potrebno je imati adekvatnu upravljačku strukturu. Za operativni program regionalna konkurentnost u cijelosti je dakle zaduženo Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije kao upravljačko tijelo. Ono je zaduženo za ukupno administriranje programa, a isto tako zaduženo je i za legalno i regularno provođenje svih aktivnosti unutar samog programa. Pored Ministarstva regionalnog razvoja u programu sudjeluju i naše partnerske institucije kad govorimo o upravljanju. Prije svega to su Ministarstvo poduzetništva i obrta i Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta. Jednostavnim rječnikom rečeno, ta dva ministarstva zadužena su za strateški, uz dakle Ministarstvo regionalnog razvoja, za strateški dio operativnog programa u smislu odabira i selekcije projekata, a isto tako i objavljivanja natječaja. Dakle, već skoro u sljedećih tjedan do 10 dana vidjet ćete, objavit će se nekoliko natječaja u okviru operativnog programa za regionalni razvoj. Isti natječaj biti će objavljeni na dakle, novom portalu Strukturni fondovi, ali isto tako i na stranicama Ministarstva poduzetništva i obrta, Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. Osim spomenutih ministarstava, vrlo važnu ulogu u našoj upravljačkoj strukturi ima i Središnja agencija za financiranje i ugovaranje programa i projekata Europske unije. Vidim ovdje ima dosta korisnika projekata, dakle s njima često surađujete na terenu u Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje, prati tehničku provedbu projekata, posjećuje vas, odlazi na teren, verificira vaše troškove i u konačnici odobrava plaćanja. Dakle, to će biti struktura ovog operativnog programa, upravljačka struktura do kraja 2016. godine. Sa našim ćete institucijama, kao što ste i dosad surađivati na provedbi programa, dakle do kraja financijskog razdoblja. Što smo dosad učinili?
Trenutno imamo 95 ugovora u tijeku. Od tih 95 ugovora 83 su ugovora o darovnici, dakle unutar shema za dodjelu bespovratne pomoći. Kad govorimo o vrsti projekata, to su projekti tehničke pomoći u sektoru poduzetništva, u sektoru razvoja infrastrukture, to su projekti, dakle kad govorimo o shemama, bespovratne pomoći namijenjeni poduzetnicima, projekti namijenjeni znanstvenim institucijama, projekti namijenjeni našim javnim institucijama na regionalnoj i lokalnoj razini, unutar kojih oni, dakle, podižu kvalitetu svoje poduzetničke i turističke infrastrukture. Do sad imamo 33 završena ugovora, 19 ugovora od tih 33 odnosi se na ugovore o darovnicama. Gledajući što smo do sad napravili u smislu ugovaranja i plaćanja, postotak koji vidite na ekranu možda će vas iznenaditi, on se čini relativno mali. Dakle, stopa ugovaranja prema zadnjim podacima iznosi 38%, no željela bih naglasiti kako se ta stopa ugovaranja, dakle, odnosi na cjelokupni iznos od 223 milijuna eura. Dakle, ove smo godine pribrojili našem IPA operativnom programu alokacije strukturnih instrumenata, čime je zapravo došlo do spuštanja stope ugovorenih sredstava. Ako pogledamo kako smo završili IPA-u, dakle koliko smo ugovorili IPA sredstava u periodu 2007-2013, moramo reći da je stopa ugovorenih sredstava bila 80%, a stopa plaćenih sredstava 52%. Vjerujemo da ćemo do kraja financijskog razdoblja, dakle do kraja implementacijskog perioda, a to je 2016. godina, dostići zapravo sa ovom velikom alokacijom minimalno, dakle, stopu kakvu smo imali kod ugovaranja, a plaćanja naravno i puno veću, minimalnu kakvu smo imali u IPA operativnom programu. I sad ono što vas najviše zanima je što ćemo raditi u sljedećem razdoblju, koje ćemo natječaje objaviti i kada će ti natječaji biti objavljeni. Ono što imamo trenutno u pripremi i što kolege u mojem ministarstvu provjeravaju, zadnji administrativni koraci se vrše u smislu provjere kako bi se mogli objaviti natječaj. Prije svega, dakle, namjeravamo do kraja 11. mjeseca objaviti natječaj za shemu dodjele bespovratnih sredstava za razvoj poslovne infrastrukture. Dakle, to je 4. poziv u odnosu na prva 3 poziva koja smo imali iz IPA-e. Ova shema će se odnositi, dakle, na cijelu Republiku Hrvatsku, znači da će potencijalni prijavitelji, naše jedinice lokalne samouprave, javna tijela moći prijavljivati projekte vezane uz poslovnu i turističku infrastrukturu, dakle sa područja cijele Republike Hrvatske. Vrijednost sredstava iz Europskog fonda za regionalni razvoj u okviru ove sheme je 26,9 milijuna eura. Osim spomenutog, do sredine 12. mjeseca planiramo objaviti shemu dodjele bespovratnih sredstava za povećanje gospodarske aktivnosti i konkurentnosti malih i srednjih poduzeća. Ova je shema izrazito popularna, ako mogu tako reći, i mislim da ju mala i srednja poduzeća čekaju u velikom iščekivanju. Naime, i sami znate kako su poticaj poduzetništvu u smislu poticanja njihovih direktnih projekata u predpristupnom razdoblju bili ne tako izdašni. Dakle, dosad smo imali samo 2 grant sheme koje su bile usmjerene na poduzetništvo i ova grant shema koju namjeravamo objaviti do sredine 12. mjeseca financijski iznimno teška, ako mogu tako kolokvijalno reći. Dakle, 30 milijuna eura namjeravamo investirati u malo i srednje poduzetništvo, 30 milijuna eura iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Dio novca biti će usmjeren na poticanje proizvodnje u različitim sektorima, dakle u kojima djeluju mali i srednji poduzetnici, a dio, otprilike pola sredstava, biti će prvenstveno namijenjen malim i srednjim poduzetnicima u sektoru turizma. Dakle, još jednom, natječaj za ovu grant shemu očekuje se objaviti najkasnije do 15.12. ove godine. Nadalje, do kraja 11. mjeseca objavljuje se natječaj za razvoj istraživačke infrastrukture na kampusu Sveučilišta u Rijeci. Dakle, u ovom trenutku, ovih dana, teku zadnje administrativne kontrole kako bi se stvorili svi preduvjeti, pravni preduvjeti za objavu natječaja. Također, do kraja 11. mjeseca
namjeravamo objaviti natječaj za pripremu zalihe infrastrukturnih projekata u razdoblju 2014-2020 i to prije svega onih infrastrukturnih projekata koji se vežu uz znanost i istraživanje i koji se onda naravno vežu uz povezivanje znanosti i poduzetništva. Otprilike do sredine 12. mjeseca, dakle ponovno do 15.12. objavit ćemo još jednu grant shemu, a to je grant shema jačanje kapaciteta za istraživanje, razvoj i inovacije. To je takozvana SIF grant shema koju smo dosad u IPA, dakle u predpristupnom razdoblju imali dvije, sredinom dakle 12. mjeseca u vrijednosti od 8,3 milijuna eura objavljujemo novu grant shemu. Dakle, spomenuti natječaj, kao što vidite, očekuju nas u sljedećih 10-ak dana, no kako bismo iskoristili sredstva do kraja, dakle i u prvom kvartalu, odnosno prvoj polovici iduće godine, planiramo objaviti 3 dodatna natječaja. Prije svega želimo negdje do kraja prve polovice 2014. godine objaviti natječaj za shemu dodjele bespovratnih sredstava za pripremu regionalnih projekata. Dakle, otprilike to su projekti kakve smo viđali unutar prioriteta broj 1 ovog operativnog programa, dakle usmjereni na jačanje regionalnog potencijala za gospodarski razvoj. Naravno, kod pripreme regionalnih projekata vodit ćemo računa o projektima koji će biti prihvatljivi u periodu 2014-2020 i s ovim natječajem zapravo stvaramo zalihu projekta i omogućujemo, dakle, potencijalnim prijaviteljima da se jave i u konačnici u budućnosti, dakle, apliciraju na natječaj i dobe sredstva. Osim spomenutog, uz tu grant shemu objavit ćemo jedan mali natječaj, dakle, od 400.000 eura koji će nam pomagati u provedbi sheme, dakle i samim provedbenim institucijama, a isto tako i korisnicima sredstava. I u prvom mjesecu, dakle ne manje važno, zadnje na listi, ali svakako ne manje važno, u prvom mjesecu 2014. godine objavljujemo još jednu grant shemu za poduzetnike. To je, kako ju mi uvjetno volimo zvati, mala grant shema za poduzetnike, koja će se provoditi po pravilima, dakle de minimis potpora i koja će biti usmjerena na pružanje podršku poduzetnicima u primjeni informacijske i komunikacijske tehnologije za poboljšanje poslovnih procesa. Evo, ovo je ukratko bila osobna karta našeg operativnog programa. Iako kažem danas ovim događajem obilježavamo početak programa, naravno on je velikim dijelom već zagazio implementaciju i polako ide svojim završetkom. Rekli smo, ovo je logičan nastavak IPA programa. Većina vas, koliko vidim ovdje, je sudjelovala u programima i u projektima upravo unutar ovog operativnog programa, tako da puno detalja već znate. No kako ja ne bih dužila i pričala dalje faktografiju, željela bih vam zapravo dati mogućnost da dobijete uvid u to kakve projekte financiramo i što zapravo pojedini projekti u samom operativnom programu za regionalnu konkurentnost nose i na koji način doprinose razvoju lokalne zajednice, a onda naravno tako pridonose i ukupnom gospodarskom razvoju. No prije nego, dakle, dam riječ kolegici Ankici Puškarić, koja je direktorica turističke zajednice grada Ogulina i koja će vam predstaviti projekt Centar za posjetitelje Ivanina kuća bajke. Željela bih se prije svega zahvaliti svima vama koji ste do sada sudjelovali u provedbi operativnog programa. Željela bih čestitati svima onima koji su do sada uspjeli ostvariti svoje projekte, dakle čiji su projekti bili odabrani i čiji su projekti u provedbi. Također ohrabriti one koji se nadaju, dakle, dobivanju sredstava na predstojećim natječajima, da pripreme svoje projekte, da se jave na natječaje. Isto tako, ne manje važno, željela bih istaći veliku zahvalu svojim kolegama, dakle u Ministarstvu regionalnog razvoja, ali isto tako Ministarstvu gospodarstva, Ministarstvu znanosti, Ministarstvu poduzetništva na upornom radu i trudu tijekom svih ovih 7 godina provedbe operativnog programa. I ne manje važno, želim isto tako iskoristiti ovu priliku i zahvaliti se kolegama u Općoj upravi za regionalnu politiku koji su zajedno s nama zapravo bili na ovom putu i bili nam podrška u njegovoj uspješnoj implementaciji. A sada malo stvarnog života, pa evo pozivam gospođu Puškarić da nam prikaže što su oni to radili u Ogulinu i kako je zapravo projekt doprinio ciljevima operativnog programa za regionalnu konkurentnost. Hvala lijepo.
Poštovane dame i gospodo, meni je danas zaista iskazana velika čast da u ime svih onih korisnika koji su na bilo koji način provodili svoje projekte potpomognute sredstvima Europske unije, da vam se zahvalim i predstavim naš projekt. Dakle, Centar za posjetitelje Ivanina kuća bajke je projekt za koji smo potpisali prošle godine 15. ožujka 2012. ugovor sa Središnjom agencijom za financiranje i ugovaranje projekata Europske unije na iznos od milijun 359 tisuća 424,11 eura. Mi ćemo na kraju provedbe imati nešto sitno uštede, ali evo na slajdu možete vidjeti kakva je struktura financiranja. Naime, nije sve počelo u trenutku kada smo mi potpisali ovaj ugovor, već 2006. godine kada je za područje našega grada izrađena strategija razvoja kulturnog turizma iz koje su proizišla dva kulturno-turistička proizvoda, Ogulinski festival bajke i Centar za posjetitelje Ivanina kuća bajke. Dakle, već u tom trenutku smo i računali da Ogulin kao jedan grad koji ima ograničena financijska sredstva, računamo na to da ćemo se morati prijaviti na sredstva Europske unije i u tom pravcu je u biti išla sva potpora i sve naše aktivnosti već od same implementacije regionalnog operativnog plana kada je za našu županiju, Karlovačku županiju, to provodio EKORIS i kada smo dobili prve inpute u vidu potpore tehničke pomoći stručnjaka i na neki način je to bio razlog da iz sredstava proračuna grada se izdvoje sredstva za izvedbenu dokumentaciju, ishodi lokacijska i iza toga građevinska dozvola. Dakle, partneri nositelji je Turistička zajednica grada Ogulina, partneri su nam grad Ogulin i Ministarstvo kulture, Konzervatorski odjel u Karlovcu, a suradnici na projektu Ministarstvo kulture, Turistička zajednica Karlovačke županije i naše lokalne tri udruge koje se bave problematikom, odnosno koje rade programe za djecu, ali i za invalidne osobe. Glavni ciljevi projekta, kao što je i gospođa pomoćnica ministra rekla, je razvoj infrastrukture, u ovom slučaju kulturno-turističke infrastrukture, s ciljem povećanja broja dolazaka, odnosno povećanja prihoda od turističkog prometa, što opet na neki način uzrokuje ostatak sredstava kod lokalnih gospodarskih subjekata koji opet mogu ta sredstva dalje ulagati u obnovu svojih kapaciteta i razvoj turističkog proizvoda. Također je tu i kreiranje novih radnih mjesta, ali i podizanje znanja lokalne zajednice, pogotovo u smislu onih profesionalaca koji rade u kulturnom sektoru, ali i turističkom sektoru, kako bismo to znanja i primijenili izvrsnost u poslovanju. Naše primarne ciljne skupine su djeca, obitelji sa djecom, školska djeca. Znamo da u ovom trenutku ima oko 370 tisuća osnovnoškolaca koji moraju po jedan dan ići na terensku nastavu ili treći razredi moraju ići na školu u prirodi. Dakle, tu su izletnici, turisti na putovanju, stručna javnost, kulturni turisti i naravno turističke agencije kao primarna ciljna skupina, a opet onaj drugi dio, gospodarski sektor i potencijalni ulagači u smislu sekundarne ciljane skupine i naravno lokalno stanovništvo. Ja sam na početku, malo sam, oprostite, uzbuđena, zaboravila napomenuti da se naša strategija i temeljila na činjenici da je u Ogulinu rođena Ivana Brlić-Mažuranić, koje ove godine slavimo 100. obljetnicu Šegrta Hlapića, dakle prvog romana za djecu, ali već iduće godine ćemo proslaviti 140. obljetnicu rođenja Ivane Brlić-Mažuranić, a ona je rođena upravo u Ogulinu i zapisala u svojoj autobiografiji da je inspiraciju za svoje priče iz davnine pronašla upravo u Ogulinu i dakle cijeli kulturno-turistički proizvod i brendiranje Ogulina je temeljeno na toj bazi. Ono što se od našeg projekta očekuje jest da Centar za posjetitelje postane
atrakcija koja privlači goste i ja u taj rezultat zaista ne sumnjam. Za nekih manje od mjesec dana će kuća biti otvorena, a već sada imamo veliki broj upita organiziranih turističkih agencija, dakle organiziranih grupa. Tu je također unapređenje rute bajke i interpretacije same destinacije, a pored toga izradili smo i kriterij za uvrštenje u turističku ponudu. Dakle, željeli smo dati svojim piktogramima i interaktivnom kartom signal našim posjetiteljima da je u tim određenim objektima, odnosno kod određenih pružatelja usluga, vrijednost za novac zaista na toj razini. Sljedeće, kao što sam rekla, podizanje specifičnih znanja kulturnog i turističkog sektora i naravno bolja vidljivost destinacije na turističkom tržištu. Sve te naše aktivnosti koje smo morali provesti kroz projekt razvrstane su u 6 radnih paketa. Evo, od samog opremanja zgrade, vidjet ćete kasnije na slajdovima, zgrada se nalazi iznad samog Đulinog ponora u jednoj zaštićenoj nulte kategorije zaštićenom kulturno-povijesnom spomeniku. I nakon potpisa ugovora u biti smo mi vrlo brzo krenuli upoznati najprije naše suradnike na projektu i naše sugrađane o samom projektu, zapravo da oni imaju spoznaju što se iz projekta radi, gdje mogu pronaći svoje mjesto u budućnosti. Dakle, u Ministarstvu turizma također, obzirom da smo mi bili korisnici prije potpisa ugovora 13. ožujka prošle godine tehničke pomoći Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, tu je također bila jedna prezentacija u Mimari, ali i Ministarstvo kulture kao naš partner i suradnik na projektu također se jedan dio prezentacija i u tom smislu odrađivao. Evo, tu možete vidjeti kako je izgledala naša zgrada prije rekonstrukcije i dio članova nadzornog odbora. Naravno da svi predstavnici partnerskih i suradničkih organizacija su imali po jednog člana u našem nadzornom odboru. Redovite koordinacije na gradilištu svaki utorak za vrijeme građevinskih radova su se održavale. Naime, naš projekt je poprilično bio kompleksan, prije svega je pod zaštitom ovlaštenog konzervatorskog odjela i ovlaštenog konzervatora. O samoj zgradi koja je iz 18. stoljeća baš nije bilo puno zapisa koliko, od kojih materijala je građena i što nas u biti očekuje, ali je izvana smo to napravili u smislu konzervatorskih smjernica, a unutra je počitavo broj različitih sadržaja multimedije i sam namještaj je u biti izložba, tako da je i građevinski radovi, montaža opreme, multimedijske i namještaja bila povezana jedna sa drugim. Dakle, tu smo se probali sa našim sugrađanima u dobroj mjeri što manje im smetati i osigurati nesmetan prolazak, ali i sa aspekta zaštite na radu. Na našem projektu ima počitavo simbolike, pa eto 1.7. ove godine je prvi rog dignut na našoj zgradi, što je obilježeno lokalnim mjesnim običajima da se barjak i zelena grana stave na taj prvi rog. Kao što sam rekla, zahtjevna je rekonstrukcija bila i prema riječima našeg inspektora za protupožarnu zaštitu, to je sa aspekta protupožarne zaštite bio jedan od kompliciranijih projekata na Karlovačkoj županiji, ali evo, tehnički pregled smo prošli i izrada uporabne dozvole je u tijeku. Zahvaljujući projektu, kao što sam rekla, kompleks Frankopanskog kaštela je najviše zaštićeno kulturno dobro, ali koje ipak nije bilo opskrbljeno zbog svoje zaštite i nedostatka sredstava prije toga sa svim infrastrukturnim
potrebama. Dakle, u okviru projekta mi smo financirali, iz projekta se financirao dovod električne energije koji je morao biti puno snažniji od onoga što je bilo do tada, a što je isto tako ponukalo ostala javna poduzeća i sredstva iz proračuna da se i dovod i kanalizacija uredi, dovod poštanskih usluga, ali i protupožarne zaštite, hidrantske mreže. Naš projekt su izradili koautori gospođa Dragana Lucerija Ratković Ajdemir, Vladimir Končar i Vanja Cuculić. Tu možete vidjeti infopult i suvenirnicu. Napominjem da dakle za 3 tjedna će biti završen projekt i sad nam predstoji taj jedan finiš, pa možda još nema sva obilježja, još fali onaj zadnji dodir. Iz ulaza se ulazi u začaranu šumu i stabla koja govore. Začarana šuma i kulise dvorca sakrivaju podiznu platformu za invalidne osobe, ali i podatke o bajkopiscima. Zatim se ulazi u prostor gdje je smješteno ognjište. Za svaki eksponat je komponirana ambijentalna glazba, ali i za cijelu kuću. Ovako u ovom žutom što desno možete vidjeti su dodirni ekrani koji interpretiraju bajku i bajkopisce svijeta. Na potkrovlju se nalazi multifunkcionalni prostor i online istraživačko-referencijalni centar. I evo ovako naša kuća izgleda izvana malo u noćnom izdanju, s tim da napominjem da je Ivana Brlić-Mažuranić domaćica svim bajkopiscima Zamišljeno je svijeta, u ovom trenutku samo Europe. Dakle, odradili smo turističke sajmove, konferencijske za tisak, 18 polusatnih emisija na Radio Ogulinu, poslovne radionice na kojima smo predstavili naš projekt. Također smo smatrali da je vrlo važno da se povežemo sa sličnim institucijama u Europi, pa smo također uspostavili suradnju sa muzejom Hans Christiana Andersena u Odenseu i nakon toga našeg posjeta i oni će ići u kuću bajke, u organizaciju Märchenland u Berlinu, ali i ono što je nama bitno na lokalnoj razini u Vili Ružić gdje se nalazi najveći dio imovine Ivane Brlić-Mažuranić gdje smo izvršili verifikaciju podataka. Veliki broj radionica smo održali, dakle pogotovo one radionice koje se tiču paket aranžmana, proizvele su neke dodatne aktivnosti kod lokalnih poduzetnika, pa na primjer je jedan stolar koji znači proizvodi, koji se bavi staklom i drvetom, iskreirao jednu zanimljivu radionicu Stakleno-drvena priča, a takvih ima još dodatno što mu nije osnovna djelatnost. Evo, licencirano je 5 animatora, 1 turistički vodič. U ovom trenutku završava se znači taj vizualni dio sasvim u Ivaninoj kući, ruta bajke, završava se promidžbeni film, sadržaj multimedije i ovaj dio što se tiče informativno-propagandnog materijala jer smo zaista čekali da to bude kompletno sve gotovo. I evo ja se nadam, svi izvođači su zaista na jednoj vrlo visokoj razini kvalitete, izvedbe svojih ugovora i da ćemo sve uspjeti do 13. prosinca kada će biti i otvorenje i veselim se vašoj posjeti. Zahvaljujem na pažnji.